Skandalozno. Miona i Stanislav slagali čitaju naciju, u ovo je dokaz da su išli zajedno u Svinger klubove. U novom izdanju emisije, pitam sta druga gost voditeljke Anastasije buđić bio je otac Maje Marinković, taki Marinković koji je prokomentarisao aktualne teme u Beloj kući. Da li bi voleo da je Maja bila na Mioninom mestu? Upitala je voditeljka. Ne, on je običan vodoinstalater. Čovjek bez stava, kazao je Taki. Da li misliš da ima emocija između Mione i Stanislava? Upitala je voditeljka. Mislim da su se oni dogovorili, jer su svingeri oboje. Čuo sam da je bivla učesnica elite rekla da je i Miona išla u Svinger klubove sa Stanislavom. Fina, fina, pa Miona. U beloj kući ima devojaka koje se prave da su dobre i poštene, a učestvovale su u raznim igrarijama i istakao je Taki.